U svjetlu nedavnih dešavanja bezbjednostnih i ubistva u Banja Luci, mogu reći da mi je žao zbog takvog događaja i mogu reći da koliko poznajem Banja Luku i boravio sam u njoj prije nekih 10 godina, mogu reći da policija rijetko patrolira ulicama. Uopće sam vidio policiju u autima kako prolazi. Oni su pre nekih 10-15 godina, gdje sam svjedok, legitimisali osobe sa bradom, jer su tada bila takva situacija, bio je problem sa vehabijama. Nisam nikad viđao da legitimišu obične građane. Rijetko sam ih viđao da patroliraju, da šetaju ulicom. Obično sam viđao saobraćajnu policiju da čeka vozila na nekim raskrsnicama, da ih legitimiše i kažnjava zbog brzine. Dakle, zaključak moj bi bio da u proteklih godina, a i danas, rijetko sam vidio policiju da patrolira, policajce da šetaju ili hodaju bilo gdje u krugu 5 km od centra Banja Luke. Tako da mi je to žao. I nadam se da će se to u budućnosti promijeniti.